Jel se trening računa kalorijski deficit? Ako unesem 2000 kalorije, na treningu potrošim 500, da li mogu da računam da sam unio 1500 kalorija? Dakle, ono što nam je potrebno za izračun deficita je ukupna dnevna potrošnja energije koja obuhvaća sve kalorije koje tijelo troši tokom dana, odnosno sva energija koju je tijelu potrebna u toku dana da održi određenu trenutnu težinu. Kod izračunavanja ukupne dnevne potrošnje uključujemo i faktor aktivnosti, odnosno u formulu za izračun ubacimo koliko smo ili nismo aktivni, znači biramo da li vodimo sjedilački način života, da li imamo laganu aktivnost, znači vježbamo 1 do 3 dana u tjednu, da li imamo umjerenu aktivnost, vježbamo 3 do 5 dana u tjednu, visoku aktivnost ako vježbamo 6 ili 7 dana u tjednu i vrlo visoka aktivnost ako vrlo intenzivno vježbamo ili radimo neki fizički zahtjevan posao. Od te ukupne dnevne potrošnje oduzimamo kalorije kako bi kreirali deficit. Znači, ukupna dnevna potrošnja minus 200, 300, 500 kalorija i to nam je onda deficit. Naš zadatak je da unesemo kroz dan onoliko kalorija koliko smo izračunali da nam je deficit. Ako, na primjer, ti treniraš 3 puta tjedno, onda ćemo pri izračunu ukupne dnevne potrošnje odabrati faktor za umjerenu aktivnost, te će nam ispasti da je tvoja ukupna dnevna potrošnja energije, na primjer, 2500 kalorija. I s tim unosom bi trebao održavati trenutnu težinu uz 3 treninga tjedno. Od tih 2500 oduzmemo na primjer 500 kalorija i dobijemo 2000 kalorija. Tih 2000 kalorija je tebi kalorijski deficit i zadatak ti je da kroz hranu uneseš 2000 kalorija da ostvariš taj deficit. Ne oduzimaš potrošnju na treningu jer smo tu potrošnju na treningu već uračunali u izračunavanje samog deficita. Znači vodimo računa o unosu, a ne o potrošnji.